Dobar vam dan. Vrijeme je za dnevnik Osječke televizije u kojem danas donosimo i ove teme. 9 gimnastičkih reprezentativaca branit će boje Hrvatske na predstojećem 10. Dobro World Cupu Osijek 2018. 12-godišnja Nora Kovačić, učenica osnovne škole Vjenac, postigla sjajne rezultate na nedavnom međunarodnom natjecanju u znanju engleskog jezika. Polako ali sigurno Vukovar rješava svoj veliki problem nedostatka parkirališnih mjesta u širem centru grada. 9 gimnastičkih reprezentativaca branit će boje Hrvatske na predstojećem 10. Dobro World Cupu Osijek 2018. Nakon današnjih treninga, sutra i preko sutra na rasporedu su kvalifikacije, da bi se finalna natjecanja održala u subotu i nedjelju. Svi naši reprezentativci obećali su dati sve od sebe već od samih kvalifikacija, bez kalkuliranja. Svi naši reprezentativci obećali su dati sve od sebe već od samih kvalifikacija, a posebno će biti zanimljivo u vježbi na konju s hvataljkama gdje na postolje i medalju pucaju dva reprezentativca, Robert Seligman i Filip Ude. Seligman je do sad 4 puta bio drugi. Daću sve od sebe, forma je, da se ne ureknem, fantastična, radim maksimalnu vježbu, tešku koliko mogu, znači ništa ne kalkuliram, niti u kvalifikacijama, tako će biti, vjerujem, i u finalu. I pokušat ću se sa mojim kolegom Filipom Udeom upustiti u borbu za medalje i bio bi najsretniji kada bih, čini mi se, prije 2 godine smo zajedno bili na postolju, obojica bili na postolju, jer za ovaj 10. jubilej svjetskog kupa mislim da bi to bio jedan lijepi poklon za svu našu publiku. Filip Uda je svoju prvu zlatnu medalju osvojio upravo u Osijeku. 2014. godine prvi put sam pobijedio na svjetskom kupu i to tu pred domaću publikom u Osijeku, što mi je bio poseban osjećaj, jer imao sam zlato sa svjetskih kupova na parteru, ali nikad na konju, uvijek sam bio maksimalno drugi. A ove godine u dobroj sam formi, ne opterećujem se niti finalom, niti medaljama, tako da sutra da odradim najbolje što mogu u tom trenutku, a vidjet ćemo kako će biti. Na jubilarnom 10. izdanju Osječki će svjetski kup imati i aktualnog svjetskog prvaka, Tina Srbića. Stvarno volim ovdje nastupati u Osijeku jer ta domaća publika i ta neka atmosfera stvarno da neku posebnu energiju i to je nešto što bih htio opet osjetiti ove godine. Što se forme tiče, ja sam u dobroj formi, problemi su jedino što nedavno je neka ozljeda ramena koju sad vučem koja... Nadam se do petka će se malo popraviti i da ću moći odraditi kvalifikacije kak treba pa da za finale onda budem spreman. Uz ova imena koja su postala brand Hrvatske nastupit će i nada hrvatske gimnastike. Snage će sa Srbićem odmjeriti mladi Anton Kovačević. Od svih svjetskih kupova ovdje sam se najbolje osjećao na natjecanju koliko se sjećam i drago mi da sam opet tu, da mogu nastupiti, da sam tu ozljedu ostavio iza sebe i da... ćemo se boriti u petak. Svoj prvi službeni nastup na svjetskom kupu imat će i Osječanin Aurel Benović. Ja se nadam ako budem svoju vježbu odradio od početka do kraja bez prevelikih grešaka da ću ući u finale. Ima strašna konkurencija. Pa da, eto, iz 30 zemalja svijeta dolaze gimnastičari i ja se potrudim pa ćemo vidjeti. Imaš trebu? Ama. U ženskoj konkurenciji nastupit će 4 gimnastičarke, a 2 su već stigle u Osijek. Zdravstveno stanje je takvo kako je bilo. Nadam se da, pošto trenutno stagnira, da će tako i ostati i da ću moći nastupiti i na ovom svjetskom kupu i na svim ostalim koje smo ove godine planirali posjetiti. Pošto je konkurencija dosta jaka i koliko sam vidjela dolaze gimnastičarke koje su osvajale svjetska i olimpijska odličja, bit će vrlo teško za popese na postolje, ali... Eto, nadamo se finalu i ja i Tijana. Danas su na rasporedu treninzi, sutra i preko sutra kvalifikacije da bi se finalna natjecanja održala u subotu i nedjelju. Nakon javnog izvlačenja brojeva finalista koje će biti održano u petak u Perivoju Kralja Petra Krešimira IV. Organiziran je i Feel Good Gastro Festival te koncert grupe SARS. Cijena ulaznica za finale su 30 kuna za jedan dan, odnosno 50 za oba, dok je ulazak za djecu do 12 godina slobodan na sva natjecanja. 12-godišnja Nora Kovačić, učenica osnovne škole Vjenac, postigla je sjajne rezultate na nedavnom međunarodnom natjecanju u znanju engleskog jezika, na kojem je predstavljala Osijek i Hrvatsku. Tim povodom prijem je upriličio osječki gradonačelnik Ivan Vrkić, kako bi joj izrazio čestitke i zahvale. Nora je na prijem upriličen samo za nju, stigla sa svojom mentoricom Brankom Plečaš. Nora, how do you feel? Do you feel stressed? No, I'm very happy to meet the mayor and talk about the competition.
Jer pravi je stres bio na svjetskom natjecanju predstavljati Hrvatsku i Osijek. Naime, prije nekoliko tjedana upoznali smo samozatajnu Noru kako se znanjem iz engleskog izborila između 23 tisuće konkurenata za svjetsko finale hipo natjecanja, s kojeg nam je sada donijela novi razlog za ponos, izborivši se u pet najboljih među vršnjacima iz cijeloga svijeta. Pa bilo je razumijevanje čitanog, razumijevanje slušanja i morali smo govoriti, to jest odgovarati na postavljena pitanja i pisati. Kakva je bila konkurencija? Pa konkurencija je bila 99 učenika, sudionika u svih pet kategorija iz cijeloga svijeta. Znači, Nora je u drugoj kategoriji bila, u njezinoj kategoriji je bilo 13 učenika i Nora je osvojila peto mjesto, s tim da četvrto mjesto dijele tri učenika. Mentorica Branka ni u jednom trenutku nije sumnjala u Norine mogućnosti. Rođeni talent, se kaže, razlikuje od onoga koji mukom svladava gradivo. Nora od malih nogu uči engleski jezik i zaista ima sluh za jezik. Voli ga, uči ga i dodatno kod kuće i sama proširuje znanje i zaista je užitak raditi sa takvom učenicom, jer mene su pitali koliko ste se pripremali za ovo natjecanje. Za takva natjecanja se ne možete pripremati. Znači, to je učenik koji ili zna ili ne zna. A Nora zna i voli engleski. I ta ljubav traje još od vrtićkih dana. Počela sam ga učiti u vrtiću i od tad se valjda rodila ta ljubav i učim ga još do danas. I do danas to ju je daleko dovelo. Zbog pobjede na natjecanju, gradonačelnik je primio Noru kako bi joj osobno prenio poruku i uručio prigodni dar. Ti si za mene pobjednica i predstavljaš Osijek na najbolji mogući način. Zato sam ti ovaj skromni poklon dao, da se zahvalim u ime grada, građana Osijeka, jer ono što si ti napravila, rijetki mogu napraviti. Ne znam jesi li toga svjesna, ali jesi li ili nisi, mi smo svjesni koji pratimo izvrsne, a ti si izvrsna, na tom ti čestitam, pozdravi svoje roditelje i nastavi raditi jednako dobro kao što si i do sada. A nema sumnje da ih hoće, jer znanje je za one koji hoće učiti neiscrpivo, a za Noru je upravo u tome i draž. Stoga smo se, cijenivši njezino vrijeme, pozdravili s njom, uz poruku koja međutim naslućuje još ovakvih sličnih susreta. Hi guys, see you next year in Italy. Osječka podružnica Hrvatske stranke prava obilježila je godišnjicu rođenja oca domovine Ante Starčevića polaganjem cvijeća i svijeća podnos spomenika na središnjem Osječkom trgu koji nosi njegovo ime. Na današnji dan prije 195 godina rođen je otac domovine Ante Starčević. Hrvatska stranka prava već tradicionalno svake godine obilježava godišnjicu njegova rođenja polaganjem cvijeća i svijeća podnos spomenika na središnjem Osječkom trgu koji nosi njegovo ime. U ovakvim prigodama uvijek se postavlja pitanje što bi Ante Starčević rekao i što bi Ante Starčević učinio da se nalazi u ovoj novoj suverenoj Republici Hrvatskoj. Pa vrlo vjerojatno bi bio jako tužan kad bi vidio kako danas stoji Republika Hrvatska i što se u Republici Hrvatskoj događa, tko Republikom Hrvatskom upravlja i ko njome vlada. Marković je ovom prigodom istaknuo kako se mnogi vole pozivati na svoje zasluge u stvaranju Hrvatske države. Ovom prilikom želim istaknuti da se mnogi danas pozivaju na lik, djelo oca domovine. Mnogi su zaslužnici stvaranja Republike Hrvatske, mnogi su dali svoj veliki doprinos, ali svi ti drugi ocu domovine, doktoru Anti Starčeviću, nisu ni do koljena. Samo je jedan otac domovine i samo je, a to je doktor Ante Starčević. Marković je zaključio kako mnogi vole isticati da su pravaši, ali je zanimljivo da se nitko od njih nije sjetio položiti cvijeće i svijeće u povodu godišnjice Starčevićeva rođenja. Izvanrednu tiskovnu konferenciju održao je predsjednik stranke Desno Anto Đapić i to povodom nedavno od strane Milorada Pupovca predstavljenog novog izdanja biltena Srpskog narodnog vijeća tendencioznog naziva Historijski revizionizam, govor mržnje i nasilje prema Srbima u 2017. Sramotan bilten donosi još sramotnije teze i poruke. Svako novo izdanje sve je gore uz činjenicu kako izdavanje biltena Hrvatska još i financira, i to s 4 milijuna kuna, kaže Đapić. Milorad Pupovac točno zna kad treba udariti. Usprkos krizi oko upravljanja Agrokorom i više nego očito nevjerojatnim svinjarijama koje već sada ukazuju na golemi potencijalni kriminal, zbog kojeg se automatski podnosi ostavka vlade,
Državni vrh, prije svega predsjednik vlade, predsjednik sabora i predsjednica republike su morali konačno, oštro i jasno reagirati na otvorenu unutarnju i međunarodnu tjeralicu koju raspisuje dojučerašnji vojni, a danas politički agresori na hrvatski narod, Srpsko narodno vijeće, SDSS, te srpske parapolitičke institucije. Svaka suradnja s tim ljudima i srpskim institucijama koje nikada nisu prihvatile hrvatsku nacionalnu slobodu se mora odmah prekinuti. Dobro upućeno sadržaj biltena iznio je nekoliko primjera u kojima se s pozicije vlasti, koje je Pupovac dio, polaze, kaže, od kriminalizacije Domovinskog rata i oslobođenja Hrvatske kao od neupitne činjenice. Biltenom Srpskog narodnog vijeća parapolitička klika oko Pupovca samovoljno, a što je najtragičnije, istaknutim imenom Zagreba Republike Hrvatske kao pokrovitelja na naslovnici, izravno narušava društveni poredak u Hrvatskoj, prkosi Ustavu Republike Hrvatske, namećući otvorenu cenzuru nad javnom riječi, čime se otvoreno postavlja iznad hrvatskog Ustava. Nabrajajući skandalozne sadržaje biltena, Đapić je naveo primjer u kojemu se deveta bojna HOS-a naziva zloglasnom. Ona mora i može biti zloglasna samo neprijateljima hrvatske države i hrvatskog naroda. Nadalje osvrnuo se na po njemu lažne navode razloga smjene redatelja Hrvoja Hribara i tvrdnji da je odstupio zbog nacionalističke hajke. Očita i besramna laž. Jasno je svatkom u Hrvatskoj da se nije radilo ni o kakvoj nacionalističkoj hajci, nego o klasičnom kriminalu izdaji zemlje koja se uređenim državama kažnjava teškim robijama, jer je dotični odobrio nacionalna sredstva za snimanje teške krivotvorine hrvatskom narodu, a novinara Kostanovića, koji je koristeći HRT kao logistički centar za kreiranje tih krivotvorina, upravo je Pupovac nakon otkaza na HRT-u istoga trenutka nagradio s profesionalnim statusom u Srpskom narodnom vijeću, hrvatskim nacionalnim sredstvima. Takve i druge skandalozne poruke u javnom prostoru trebaju biti povod za reakciju s državne razine, kaže Đapić, te dodaje kako je njemu jasno zašto reakcija nema. To mu je omogućeno zato što u ovom trenutku tri glasa Srbina u SDSS-ova u Hrvatskom saboru znače život Plenkoviću. Nedopustivo stanje. Đapić je uz Plenkovića prozvao i predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović za nedosljednost, koja također nije reagirala na objavu biltena, iako je svojevremeno Pupovca upozorila na nedopustivo ponašanje. Gospođo predsjednice, gdje je tu vaša konzistentnost danas, kada je reagiranje potrebnije bilo nego čak onda? Je li to razlog što ste doveli Vučića u Hrvatsku i zajedno sa Pupovcem oko njega trčkarali dajući mu neviđenu reklamu? Pitajući se dokad će Hrvatska tolerirati nastavak srpske agresije ovoga tipa, Đapić je iznio sljedeće zahtjeve. Trenutno pokretanje službene državne istrage protiv Srpskog narodnog vijeća i autora biltena zahtijevam od najviših državnih institucija, dužnosnika, otvorenu osudu ovog besramnog čina. Pozivamo sve domoljubne institucije, a pogotovo ljude, institucije, organizacije spomenute u ovom biltenu, da zajednički razmotrimo mogućnost pokretanja kaznenog postupka protiv autora i nakladnika biltena. Pozivamo sve slobodno misleće ljude u Hrvatskoj da se oštro javnost prostave ovim pokušajima zastrašivanja sa srpskih pozicija. Vrijeme je da se kredit milostinje, zaključio je, dan poraženim agresorima počne vraćati s jasnim stajalištem da više milosti za takve neće biti. Hvala vam lijepa. Grad Vukovar već niz godina muku muči s nedostatkom parkirališnih mjesta, a dio problema riješen je prošle godine kada su izgrađena nova mjesta u Županijskoj ulici. Ove godine trend povećanja je nastavljen, a prvo novo izgrađeno parkiralište je ono u ulici Stjepana Radića. Najavljena je i nova investicija, izgradnja čak 230 parkirališnih mjesta uz novu vukovarsku tržnicu. Na početku ulice Stjepana Radića u Vukovaru izgrađeno je novo parkiralište. Gotovo samo središte grada, tako je postalo znatno dostupnije za vozače automobila. Investicija vrijedna 250.000 kuna kojom je grad Vukovar dobio 20 novih parkirnih mjesta u samom središtu grada. Znači, na lokaciji smo u neposrednoj blizini Bečarskog križa. Parkiralište sa 20 parkirnih mjesta, od čega su dva za invalide, izvođač radova gradska tvrtka Komunalac. Novo parkiralište u Radićevoj dio je plana gradske uprave kojim se nastoji riješiti jedan od gorućih komunalnih problema u Vukovaru, a to je nedostatak parkirnih mjesta. Dio jedne puno šire priče
s kojom ćemo sa pravilnikom zapravo izmijenjati uvjete i time se nadamo navike vozača automobila kad je u pitanju parkiranje u samom središtu grada Vukovara na način da konačno dobijemo prvo da stvorimo uvjete da svatko ima doista slobodno mjesto za parkirati. Na ovaj način riješit će se i neki drugi problemi koje stvaraju vozači u Vukovaru. Ono što nas trenutno najviše zapravo muči sprječavanje scena gdje imamo zapravo nepropisno parkiranje i na zelenim površinama i na nogostupima, na javnim opločanim površinama, što stvara zapravo jednu vrlo ružnu sliku o samom središtu grada i to nam je doista cilj što prije riješiti. Tijekom ove godine taj problem će biti riješen. Parkiralište u Radićevoj zajednički su financirali sami građani, no i koncesionar Vukovarski komunalac. Radi se znači o sredstvima akumulaca koja se akumuliraju kroz naplatu parkirališta, a tvrtka akumulacija je dužna na taj način uložiti u nova parkirna mjesta na području grada. Vjerujemo da ćemo s ovim i sa velikom investicijom koju planiramo realizirati tijekom ove godine, a to je novo parkiralište iza nove gradske tržnice sa novih 230 parkirnih mjesta, da ćemo riješiti taj veliki pritisak parkiranja, to je problem parkiranja u samom strogom centru grada. Kroz sljedeće dvije godine plan je napraviti još 2 do 3 manja parkirališta u blizini bolnice i državnih ustanova kako bi se riješio problem nedostatka parkirnih mjesta. Četvrtak donosi djelomice sunčano vrijeme, prije podne suho, a od sredine dana povremeno oblačnije uz mogućnost mjestimične kiše, lokalnih pljuskova i grmljavine, ponajprije u kopnenoj Hrvatskoj. Na kopnu će puhati slab vjetar. Jutarnje temperature zraka kreteće se između 10 i 15 stupnjeva, dok će najviše dnevne biti većinom između 22 i 27 Celzijevih. Toliko za danas. Hvala vam lijepa na gledanju i pozdrav do sutra. Doviđenja.